Riječi tvoje, gospodine, dok su so i život, duh su so i život. Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme, kad Isus siđe zgore i dođe kučenicima. Ugleda oko njih silan svijet i pismoznance kako raspravljaju s njima. Čim ga sve ono mnoštvo ugleda, iznenađeno brže pohrli pozdraviti ga. A on ih upita, što to raspravljate s njima? Odvrati netko iz mnoštva. Učitelju dovedoh tebi svoga sina koji ima njemoga duha. Gdje ga god zgrabi obaraga, a on pjeni, škripi zubima i koči se rekoh tvojim učenicima da ga izagnaju, ali ne mogoše. On im odvrati, Orode nevjerni, dokle mi je biti s vama, dokle li vas podnositi, dovedite ga k meni. I dovedoše ga k njemu. Čim zloduh ugleda Isusa, potre se dječakom i on se, obore na zemlju, stane valjati i pjeniti. Isus upita njegova oca, koliko je vremena kako mu se to događa, on reče, od djetinstva, a često ga znade baciti i u vatru i u vodu da ga upropasti. Nego, ako što možeš, pomozi nam, imaj sam s nama. Na to mu Isus reče, što ako možeš, sve je moguće onomu koji vjeruje. Dječakov otac brže povika, vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Vidjevši da svijet od asfut grne, Isus zaprijeti nečistomu duhu. Njemi i gluhi duše, ja ti zapovjedam, iziđi iz njega i da nisi više unjušao. Zloduh na to zaviče, žestoko strese dječaka te iziđe. A on osta kao mrtav, te su mnogi govorili da je umro. No Isus ga dohvati za ruku, podiže ga i on ustade. Kad Isus uđe u kuću, upitaše ga učenici nasamo, kako to da ga mi ne mogo smo izagnati? Odgovori im, ovaj se rod ničim drugim ne može izagnati osim molitvom i postom. U prijašnjim poglavljima Markova evanđelja govori se kako Isus poslao svoje učenike propovijedati i liječiti bolesne. I nakon nekog vremena učenici su se vratili Isusu s dojmovima svoga poslanja. Mnogi su na njihove riječi ozdravljali. Ono što je činio Isus, sada su činili i oni. No evanđelist Marko spominje i ovaj današnji događaj kada učenici nisu mogli pomoći nego je bila potrebna Isusova intervencija. Isus dolazi među njih i kori sve prisutne zbog manjka vjere. Jer da su imali vjeru, dječaku bi mogli pomoći. Jer i sam kaže, sve je moguće onomu koji vjeruje. Želeći pomoć za svoga sina, otac odmah iskazuje svoju vjeru, ali traži i pomoć za sebe, za svoju nevjeru. Vjerujem, pomozi mojoj nevjeri. Čini mi se kako smo u ovome čitanju dobili dobar primjer svakodnevne molitve. Svi se mi nađemo u situacijama kada vjerujemo svim srcem, ali i u onim situacijama kada je nevjera jača od vjere. Ovdje je nevjera možda jaka riječ, ali ako vjerovanje opisujemo ne poznavanje mnoštva istina onomu što se vjeruje, nego vjerovanje kao oslanja, oslanjanje na onoga kojemu se vjeruje, tada nevjera nije jaka riječ. Jer u tom slučaju ona govori kako se ne oslanjamo na Boga, kako tražimo pomoć na drugim stranama a treba nam upravo pomoć od boga od onoga na kojega se oslanjamo i ne može nam nitko više i bolje pomoći od boga jer ako se oslanjamo na nekoga oslanjamo se zato što je on čvrst i jak te nam može pružiti oslonac nećemo se urušiti zajedno tako smo pozvani na vjeru na povjerenje u gospodina jer što ima čvršće stabilnije i sigurnije od boga samo on može dati život čovjeku. Zato kada smo slabi i nevoljni, te kada izgleda da nam nitko ne može pomoći i kada naša vjera malakše, zatražimo pomoć od gospodina. Zaištimo upravo kao i otac iz Evanđelja da On pomogne našoj nevjeri. Ali to ne smije biti samo iskaz kao da bi Bog bio stroj koji bi reagirao na određene riječi. To treba biti želja srca, poniznog srca koje zna svoje slabosti vjerujmo stoga u Boga i molimo se za njegovu pomoć.